kad bijah malen, živješe zmajevi. A kamo nestaše, samo rijetki će znat. Naša priča promijenila je svijet zauvijek. Uspjeli smo! Prva svjetska zmajsko-vikinška utopija! Možda je to utopija tebi, jab da ima manje svita i da je više... ...vigijenski! Ej, kompa, stani! Sto mi bogova, on nije jedini. Ona je danji bijes. A, pardončić. Jel to ona upravo nestala? Ajme. To je skriveni zmajski svijet. Bezubice, daj uleti. Bezubica ima curu. Ulovio sam sva noćna svjetla, osim tvoga. Predaj mi ga. Nikad ti ga neću dati. Onda ću uništiti sve što voliš. Ovdje više nismo sigurni. Moramo nestati. Skroz s lica zemlje. Moramo se boriti za njihovu slobodu. Ajmo, kopa! Bez svog zmaja ti si nula. Ujapa! Pokaži im što znaš, kompa! Da! Spasi ga! Ti i ja, maleni, zauvijek. Mm-hmm.